Danas smo dodijelili 11. put za redom nagradu volonterima godine i organizacijama koje uključuju volontere. Nagrade dodjeljujemo uoči 5.12. Međunarodnog dana volontera zajedno sa gradom, Rijekom, odnosno Primorsko-goranskom županijom. Volonteri su ljudi koji u stvari dosta nesebično dijele svoja znanja, svoje vrijeme, svoje vještine za dobrobit nekog drugoga. U stvari razvijaju zajednice u smjeru u kojem žele da one idu, mijenjaju naš svijet i na neki način im trebamo zahvaliti, pa makar i na ovaj jedan simboličan način, da ih okupimo na jednom mjestu, da im dodijelimo priznanja i zahvalimo na njihovom angažmanu. Ja sam Davorka Vidić, osvojila sam nagradu volonterke godine. Volontiram u udruzi Portić kao teta pričalica. Moje volontiranje obuhvaća odlazak najmanje jednom sedmično u dječju bolnicu Kantrida, mada mi idemo i češće po potrebi. Djeci pričamo priče prije spavanja, malo ih zabavljamo, da im oni teški bolnički dani što prije prođu, što ugodnije. Odlučila sam se jer moja djeca su odrasla i kad su otišla od kuće, osjetila sam jednu prazninu. Trebao mi je neko da to malo popuni, malo da budem jednostavno korisna i da nekome pružim ljubav. Puno mi znači onaj smijeh djeci kad napuštam i kad mi mašu, dođu mi brzo opet. I ispunjeno, korisno, i mislim da i oni meni puno daju, tako da više dobivam možda ponekad nego što dajem. Pa evo, ja sam znači dobio nagradu kao volonter godine grada Rijeke, a predložila me udruga Dren, gdje sam potpredsjednik, a inače sam i u udruzi Bez granica. Eto, naše dvije udruge aktivno rade na različitim projektima na Drenovi i to je prepoznato i eto, valjda zato sam dobio nagradu. Mislim da je ključna stvar kod volontiranja ideja da nešto pružiš svojoj sredini, svojem okolini, ali osim toga je važno međusobno druženje. Dakle, nama je svima koji djelujemo u te dvije udruge, nam je to hobi, međusobna zabava, ali ono što je vrlo važno, vrlo važni projekti i kvalitetni projekti koje radimo za našu zajednicu. Dakle, bilo ih je već desetak i moram se pohvaliti, ovo je već treća nagrada koja ide na Drenovu u zadnjih 10 godina. Volontiranje je zapravo možda jedna najvrijednija stvar koju čovjek može dati drugima, znači dati svoje zajednici, a uvijek kad postoji ta pozitiva, onda se sigurno čovjek i dobro osjeća. Tako da evo, jedan osjećaj ugode, pozitive i eto, motivacija da se i nastavi dalje sa takvim radom. Ja sam Mladena, ja sam odgovorna za rad odjela za podršku žrtvama i svjedocima na Županijskom sudu u Rijeci. I ove godine dobili smo nagradu za organizatora volontiranja. To znači da smo dobri u radu s volonterima i da su oni jako zadovoljni i da naša praksa s njima daje rezultate. A ti rezultati su vidljivi zadnjih 7 godina. Oko 30 volontera koje je prošlo kroz odjel odradili su 4.500 sati i omogućili nam da radimo na svim pravosudnim tijelima u Rijeci. Mi smo danas dobili po ko zna koji puta pohvalu od udruge Smart. Pohvalu za volontiranje i tu je naš volonter i član udruge Adam Miller osvojio također pohvalu. Baš upravo sam objavio to na svom Facebooku da smo upravo napravili zid na koji će nam stati sve te silne pohvale i nagrade koje smo dobili od udruge Smart za volontiranje. Pa ja moram reći da sam ja počeo volontirati sam i bez ikoga i to kao jako mlad dečko sa svojih nekakvih 15 kada sam radio svoj prvi koncert. I u biti sam ga radio bez ikakve zarade. Htio sam promijeniti nešto što se nalazi oko mene i to je bio glavni, to je ono što mene i dan danas ispunjava. Ja želim promijeniti svijet. Mislim da bi to trebalo biti i drugima nekako neki cilj. Moja poruka bi bila poklonite im makar i malo slobodnog vremena u nešto korisno, jer uvijek se može naći prigoda da nekome učinite nešto lijepo. A ja imam običaj reći, oni koji pružaju svjetlost nikad ne hodaju u mraku.